za medije Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske i molim kolegu Beroša da nas izvijesti o najnovijim podacima. Vili, izvoli. Želim vam dobar dan. Danas u Republici Hrvatskoj u proteklom 24-satnom periodu imamo povećanje broja novodetektiranih za 48. To znači da je ukupno pozitivnih na COVID-19 1011 osoba. Jučer je učinjeno ukupno 8352 testiranja do sada, od čega jučer 672 nova. Preminulih, nažalost, ima 7, jer je jučer u KB Dubrava preminuo muškarac koji je bio 1930. godište i bolovao je od više kroničnih bolesti. Na respiratoru je 35 bolesnika, znači jedan više u odnosu na jučer, i to u Splitu, i oporavljenih je 88, odnosno 15 više u odnosu na jučer. Rekao bih i zaključio da je stanje u ovom trenutku dobro, prvenstveno zbog toga što građani poštuju naše preporuke. Stoga mogu reći da mjesta za optimizam ima, međutim mjesta za opuštanje nema. Ukoliko se i dalje budemo pridržavali ovih mjera, biti će dobro i moći ćemo utjecati na brzinu širenja infekcije. Ono što me u ovom trenutku žalosti i što moram podijeliti s vama, a to su vijesti koje dolaze od mojih kolega i prijatelja iz Zadra, Šibenika i Splita. Tamo se naime mladi i dalje okupljaju u kafićima, poglavito sa zatamljenim staklima, i druže se, piju pića i zabavljaju se. To nije prihvatljivo ponašanje, na taj način, kao što smo rekli, ugrožavaju sebe, ugrožavaju svoje obitelji i ugrožavaju zdravlje nacije. Poručio bih svima da budemo strpljivi, da pričekamo da ova epidemija završi i bit će vremena i za druženje i za opuštanje. Međutim, do tada moramo biti disciplinirani i krajnje oprezni u ovakvim situacijama. Evo, zahvaljujem se. Dobar dan, evo, hvala, samo nekoliko informacija. Ono što je dobro da se značajno ne povećava broj ljudi na respiratorima. Kolege moje intenzivci, u prvom redu kolega Kutleša, me evo zamolio da vam prenesem da možda sam dala preoptimistični nekakav duljinu trajanja na respiratoru. Dakle, negdje 2 do 3 tjedna se ipak može očekivati za ovakve bolesnike prema ovom sad iskustvu. Dakle, ne nekakvi 7 do 10 dana, nego 2 do 3 tjedna. Isto tako, moramo biti svjesni, jel, da su to svi teški bolesnici i da nitko ne bi želio takav ishod. Kolegica iz Pule, doktorica Irena Hrstić, mi je također informirala da iz jedne obitelji je 3 završilo na respiratoru, na sreću jedno je skinuto. Dakle, molim vas, molim sve koji još uvijek nisu shvatili, evo, gospodin ministar je upravo rekao što se događa na jugu, da su to teške bolesti, teške situacije koje mogu završiti smrtno. Još se držimo, ali to ovisi o svima nama. I ja sam sigurna da Split može i hoće biti u svemu prvi, osim u broju korona. Isto tako da Zadar hoće biti jedini po orguljama, po sunčevom satu ili što čemu, ali da sigurno ne želi biti prvi na svijetu po koronama. Tako da molimo naše sugrađane na jugu, pokažite se da ste bolji od svih ostalih i ne dajte koroni da se širi. Hvala lijepo. Želim vam dobar dan svima. Ovo što je ministar rekao, dakle, da imamo danas pola manje novo oboljelih nego što smo imali jučer, je izuzetno povoljna situacija i naša želja je da se taj trend naravno nastavi i da ostane na ovom malom broju. Međutim, ovo što dobivamo vijesti o ponašanjima naših građana ne zvuči dobro. I kroz nekoliko dana, kao što znate, to se ne vidi odmah, nego je potrebno neko vrijeme, ćemo vjerojatno imati rezultate takvog ponašanja. Ja bih vam pokazao jedan grafikon koji pokazuje da je, dakle, ova plava crta pokazuje ukupan broj oboljelih. Ova crvena crta pokazuje
broj oboljelih u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kao što vidite, zbog one brojke koju sam jučer spomenuo, a to je 29 novo oboljelih, ta krivulja počinje pratiti ovu krivulju ukupnog broja oboljelih, dok u drugim županijama je krivulja puno položenija. Dakle, trebamo obratiti pažnju na to. Svako naše ponašanje, svaki ovakav negativan događaj utječe na ovu našu krivulju, o kojoj onda ovisi o tome kakve ćemo mjere propisivati dalje. Još bih samo spomenuo da je na web stranici Ministarstva vanjskih poslova objavljena jedna obavijest u kojoj smo mi kao krizni stožer i Hrvatski zavod za javno zdravstvo sudjelovali, a to je poziv građanima koji žele za Uskrs iz stranih zemalja doći u Republiku Hrvatsku u posjet svoje obitelji, da to ne čine, jer kao što sam rekao jučer, ovo nije vrijeme otputovanja. Dakle, treba ih upozoriti na to da i te zemlje u kojima oni žive i rade imaju svoje mjere epidemiološke koje provode, a imamo i mi svoje mjere koje su široko poznate i objavljene. Dakle, oni kad dođu u našu zemlju treba će ići u samoizolaciju, ili ako nemaju uvjeta za samoizolaciju, onda u karantenu kroz 14 dana, što će im onemogućiti ono zbog čega dolaze u Republiku Hrvatsku, a to je druženje i posjećivanje svojih najmilijih. Zbog toga ih pozivamo da u ovome trenutku, zbog ove epidemije, o kojoj neću široko govoriti kakve razmjere u Europi u ovome trenutku ima, ali u ogromnoj epidemiji, nije pametno poduzimati putovanje. Hvala vam lijepo. Evo, ja ću se nadovezati. Znam da je Hrvatski zavod za javno zdravstvo surađivao sa Ministarstvom vanjskih i europskih poslova oko te jedne upute. Međutim, koliko je meni poznato, još nije objavljeno nikakvo priopćenje, već je zapravo važno da o tome govori u prvu ruku struka, a to je epidemiološka struka. Dakle, poruke epidemiologa, a i cijelog stožera od početka ove krize su jasne. Dakle, bez nužne potrebe nitko ne treba putovati, a to se odnosi i na putovanja unutar zemlje. Kao što znate, jučer je Ministarstvo uprave stavilo u funkciju izdavanje e-propusnica koje omogućavaju međugradsku komunikaciju. Danas do 12 sati sam dobio izvješće da je izdato 12.736 takvih propusnica, i to od poslodavaca za 8.740 osoba, od stožera civilne zaštite 3.578, od liječnika primarne zdravstvene zaštite 215 i od tijela državne uprave 193. Ministar Malenica mi je neposredno prije ove konferencije me izvijestio da od jutra imamo veliki broj građana koji su zatražili propusnicu putem ovog sustava. Očekivano, u samom početku postoje određene poteškoće, no nadležni ih rješavaju u hodu i vjeruju da će uskoro sustav raditi bez tog pritiska. Naime, važno je shvatiti da su ove propusnice za one ljude, za one aktivnosti koje su nužno potrebne. Dakle, ne treba ih zloupotrebljavati. One su tu isključivo za neodgodive situacije, neodgodive poslove. Što se tiče tih eventualnih poteškoća koje sada postoje, nema prostora za nikakvu zabrinutost, jer kao što smo najavili, svi koji nemaju pristup navedenim uslugama i dalje mogu podnijeti zahtjev kako su to radili i do sada, primjerice putem e-mail adrese stožera i liječnika primarne zdravstvene zaštite. Dakle, ovo je prvi dan, pratimo situaciju, rješavaju se eventualne poteškoće u hodu. U ostalom, rekli smo da su one obvezne od 6.4. Mi ćemo gledati iz dana u dan
kako taj proces ide. Uglavnom, za sve nužne i neodgodive poslove 6.4. će svi imati mogućnost putovati na ovaj ili onaj način. Dobar dan. Unatoč evo svakodnevnim vašim apelima da se pridržavaju mjera, čuli smo neki se i ne pridržavaju, organiziraju te partije. Hoće li se ti ljudi kažnjavati po nekim strožim kriterijima? I koja je zapravo kazna primjerena za ovaj neposluh? Zakonske odredbe su jasne. Mi nemamo nikakvu želju, namjeru uvoditi nekakvu jaku policijsku kontrolu. Policijska kontrola je u skladu sa našim zakonodavnim okvirom i sa činjenicom da se velika većina građana ponaša u skladu sa uputama stožera. Policija, njih je, dakle, policijskih službenika je oko 20.000, svaki dan ih je 7.000 angažirano na ovim poslovima diljem Hrvatske i daju sve od sebe i davat će sve od sebe. Činjenica je da postoje protupravna ponašanja u smislu nepridržavanja odluka stožera. Ja svaki dan govorim, pa ću i danas, podatke vezane za nepridržavanje mjera samoizolacije. Dakle, ukupno do sad 3.665 dojava, 1.024 utvrđena prekršaja, odnosno ponašanja protivno rješenju i mjerama koje su odredili epidemiolozi. Ti ljudi će sigurno odgovarati sukladno našim propisima na način da će plaćati kazne koje će im raspisati sanitarna inspekcija. Međutim, mi u Hrvatskoj cijelo vrijeme balansiramo svaki naš potez. Ukoliko ima ovakvih slučajeva, policija će to istražiti. Ja nisam znao za ovaj detalj o skupljanju mladih ljudi u kafićima, ali me ne čudi, jer mladi ljudi najčešće nisu svjesni toga da u takvoj situaciji, kad ne vide, ne osjećaju da postoji neprijatelj sa kojim se svi mi skupa borimo, misle da on nije tu, a tisućiti put mi ponavljamo, virus je tu. Prema tome, policijske uprave će dobiti dodatne upute oko toga da se prekontrolira svaki objekt. Kao što znate, i jučer smo zatvorili u Karlovcu jedan ugostiteljski objekt. To su te neodgovorne vrste ponašanja koje će se sankcionirati. Međutim, svi stožeri civilne zaštite zajedno sa svim snagama civilne zaštite na terenu moraju itekako pratiti sve što se događa u njihovim sredinama, jer jedino na taj način možemo spriječiti širenje virusa, jer struka tu daje sve od sebe. Dakle, od prvog dana i krizni stožer Ministarstva zdravstva i naši infektolozi, prije svega naši epidemiolozi, objašnjavaju naciji o kakvom se problemu radi. Pa vidite i sami što se događa oko nas, što se događa u Europi, što se događa u Americi. Dakle, jedino samodisciplinom, jedino svakodnevnim apelima na savjest građana, na savjest mladih ljudi, njima možda neće ništa biti od virusa, iako nitko nije imun, ali će ugroziti svoje roditelje, svoje djedove, svoje bake, svoje susjede. I zato poseban apel mladima. Mladi ljudi su danas u velikom broju angažirani u tome da pomognu
i kroz organizaciju Hrvatskog crvenog križa i kroz druge skupine kako da pomognu starijim sugrađanima, da im donesu namirnice iz dućana, da im odu do ljekarne po lijekove, da im budu pri ruci. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svim tim mladim volonterima koji rade sjajan posao, neprocjenjiv posao i koji će sami sebe oplemeniti kroz ovo razdoblje. A sve one druge upućujem da se ugledaju na njih. Bit će bolji ljudi u životu. Može samo još jedno pitanje za ministra Beroša. Ministre, što je sa liječnicima koji će tek preboljeti koronavirus? Kakva će biti procedura kad se oni vrate na posao nakon tog određenog vremenskog roka? Hoće li se njih testirati i hoće li oni morati ići u samoizolaciju ukoliko ponovno dođu u kontakt sa zaraženom osobom? Hvala vam na pitanju. Odgovor je da. Oni će ako ponovno dođu u kontakt sa oboljelom osobom, ponovno trebati otići u samoizolaciju, a na kraju ove samoizolacije, prve dakle, u kojoj se već nalaze, proći će testiranje. Ukoliko testiranje potvrdi da nisu pozitivni, vratit će se svojim radnim aktivnostima i mogu samo reći da u ovom trenutku većina je onih sa minimalnim simptomima, tako da očekujemo ih da se vrate i da doprinese borbi zdravstvenog sustava protiv ove ugroze. S obzirom na skok u porastu broja oboljelih u Splitsko-dalmatinskoj županiji, jesu li detektirana nova žarišta i što je sa žarištem u Solinu? Jesu li svi kontakti kontaktirani, jesu li stavljeni u samoizolaciju? Dakle, imamo nekoliko novih slučajeva koji su u zdravstvenom sustavu, dakle u Zavodu za javno zdravstvo, Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, nekoliko u bolnici i nekoliko ljudi, običnih građana, dakle koji nisu u zdravstvenom sustavu. Svima je određeno odakle su se i kako su se zarazili i svi su klasificirani po tome da li trebaju u samoizolaciju ili trebaju u izolaciju ili mogu nastaviti raditi. U splitskoj bolnici je čini mi se 7 osoba na respiratoru. Neki od njih su iz Šibenika, neki iz Dubrovnika. Koliko je uopće sigurno za takve bolesnike u tom stanju putovanje iz gradova? Evo, Dubrovnik je 250 km gotovo od Splita i hoće li u splitskoj bolnici stići pomoć možda iz drugih bolnica okolnih timova? Hvala na pitanju. Svjesni smo situacije da transport teških bolesnika, u ovom slučaju od COVID-19, a u normalnom životu i drugih teških bolesnika na krajnjem jugu naše Hrvatske nije optimalan putem vozila hitne medicinske pomoći. Do sada nam je tu uvijek uskakala Hrvatska vojska svojim helikopterima, na čemu smo im zahvalni. Međutim, transport COVID-pozitivnih bolesnika nije jednak transportu uobičajenih teških, politraumatiziranih ili drugih bolesnika, stoga u ovom trenutku se završavaju tehničke pripreme tih letjelica da bi mogli sigurno i za posadu i za sve ostale prevoziti te bolesnike. Još jednom zahvaljujem na tome pitanju, jer ovo pitanje vrijedi i u ovoj situaciji, a u normalnom životu, i to upravo naglašava ona nastojanja koje Ministarstvo zdravstva ima i koje promišljenja da hitnu helikoptersku medicinsku službu u Republici Hrvatskoj trebamo ustrojiti, što vjerujem da će ova vlada moći napraviti. Ako može pitanje za profesoricu Markotić, što se radi s onim građanima koji su došli iz visoko rizičnih zemalja, ne pokazuju nikakve simptome, ali svejedno žele biti testirani, odnosno pokušavaju biti testirani s obzirom upravo na ovo asimptomatsko prenošenje zaraze? Pa evo, mogu i ja i kolega Capak, znači idu po istom principu kao i svi ostali. Oni će biti stavljeni pod nadzor ukoliko se bude indikacija da trebaju, dakle oni ne mogu nigdje drugdje ići, moraju biti pod nadzorom. Koliko budu postale indikacije za njihovo testiranje, bit će, to smo više puta objasnili. Pozitivan nalaz može biti na dan pojave simptoma.
eventualno ima nekakvih informacija možda dan prije. Na tome, bez simptoma ovi testovi ne mogu biti. I ako smijem samo dopuniti što je ministar rekao za zdravstvene djelatnike, dakle, nema još podataka, nema tih testova na tržištu imunoloških, da bismo mi bili sigurni da su zdravstveni ili bilo tko tko je prebolio 100% zaštićen. Sad se oni pojavljuju, ja vjerujem da ćemo ih moći vrlo brzo koristiti, barem za tu svrhu, pa ćemo iz predostrožnosti, ti bi možda takav liječnik, razmišljamo o tome da dođe u samoizolaciju jedan dan, da ga se pobriše, da vidi jel on može možda imati kolonizaciju i tako. Ako u međuvremenu dobijemo testove koji potvrđuju njegov imunološki odgovor, onda ćemo ih moći pustiti. Samo kratko, ministre Božinović, vi ste to poprilično objasnili, prvi je dan pa su poteškoće sa e-propusnicama, međutim, evo, koliko smo mi dobili informacije, nisu problemi s građanima, običnim, već s poslodavcima, odnosno s firmama preko tih tokena, pa evo, na koji način se možda to planira riješiti? Pa, to će se riješiti, ja sam dao podatak da je preko firmi, preko 8000 već tih propusnica izdano, kolega Capak mi je malo prije kazao da su oni u Zavodu za javno zdravstvo, malo im je trebalo, ali su sve riješili. Dakle, rješava se. Ukoliko, dakle, cijele ekipe informatičara iz nekoliko institucija rade stalno na ovome, ovo nije situacija redovna, pa da imamo nekakva planska uvođenja nekih novih informacijskih sustava, ali sam siguran da će se to riješiti. Opet ponavljam, 6.4. bi svi trebali imati, međutim, ukoliko se pokaže potreba, može se i taj rok pomjeriti, ali ja se nadam da će informatički to sjesti na sve na svoje mjesto, zapravo sve to ide, ali ogroman je pritisak, s tim da u ovom trenutku malo mi dvojbu izaziva taj broj podnesenih zahtjeva, jer moramo voditi računa o tome da ovaj sustav se ne pretvori u svoju suprotnost, pa da zapravo putuje puno više ljudi nego što bi trebalo. Jedno pitanje vezano u sanitetski prijevoz, pa ne znam tko je nadležan. Žele nas se korisnici da se, znači, sanitetske službe Zagrebačke županije ne pridržavaju vaših odredbi. Da su, kako su oni rekli, nagruvani poput sardina, po 6 ljudi u sanitetskom prijevozu, 2 ležeća, 4 pacijenta sjedeća. Da su zvali nadležne službe, da nisu dobili odgovor na to. Hvala vam na tome pitanju. Dakle, mi do sada nismo bili obaviješteni o takvoj situaciji. Sva naša i sanitetski prijevoz i hitna pomoć imaju vrlo jasna uputstva i mogu se i direktno online i telefonom dogovarati sa epidemiolozima i sa drugim zdravstvenim djelatnicima o načinu prijevoza. Mi ćemo tu situaciju ispitati i o tome vas obavijestiti. Hvala. Dan, imam pitanje za docenta Capaka, također vezano za današnju izjavu koju ste dali za dnevne novine, da se u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo provodi ispitivanje pouzdanosti brzog testa, on bi bio namijenjen općoj populaciji i detektirao bi one koji nose virus, a nemaju simptome. U kojoj to fazi? Dakle, prvo, već smo to više puta govorili, ali prvo, mi razmišljamo o uvođenju ovih brzih takozvanih imunokromatografskih testova koje svako može upotrijebiti, vrlo su brzi i brzo se dobiva rezultat. Međutim, oni su, dosadašnje naše iskustvo nam govori da su jako nepouzdani, pa zbog toga profesorica Markotić sa svojim timom provodi istraživanje i moji stručnjaci sudjeluju u tome, dakle, mi ćemo zajedno to ispitivanje završiti i donijeti zaključak o tome. A drugo je ovo o čemu sam ja govorio, to su takozvani imunološki testovi koji pokazuju pojavu antitijela u krvi, koji, dakle, nisu dobri za dijagnostiku u ovome trenutku i nisu validirani za dijagnostiku, međutim, mogu nam pokazati postotak populacije koja ima antitijela, iz čega bi mogli zaključiti koliko imamo onda osoba koje nisu preboljele bolest, a imaju zaštitu, imaju antitijela, dakle, to su bili ovi asimptomatski, dakle, oni su prokuženi, ali nisu bili bolesni, što nam je isto tako jako važan podatak, prvo da vidimo koliko imamo imunih ljudi u populaciji, a drugo,
da vidimo koje su karakteristike onih koji su asimptomatski kliconoši i koliko ih uopće ima u našoj populaciji. U ovom trenutku još nemamo spreman taj test, ali on se priprema. Ja se nadam da ćemo možda idući tjedan već imati neke mogućnosti da provedemo jedno takvo ispitivanje. Još jedno pitanje vezano za grad Zagreb. Jel imate možda podatke koliko se na dnevnoj bazi otkriva novih bolesnika u gradu Zagrebu i postoji li neko žarište baš u Zagrebu trenutačno u zadnje vrijeme novih bolesnika? Dakle, od jučer do danas je 10 novih slučajeva. Mogu vam za sutra pripremiti točno kolike su dnevne brojke i grafikon. U ovom trenutku to na pamet ne znam. Nemamo nikakvih posebnih žarišta u gradu Zagrebu. Kao što znate, u nekim zdravstvenim ustanovama imamo nešto veći broj oboljelih i zdravstvenih i nezdravstvenih djelatnika nego što je to u općoj populaciji, ali to je sve pod kontrolom. Dakle, epidemiolozi su klasificirali djelatnike i osoblje bolnica i svi su dobili uputstvo kako se dalje trebaju ponašati da se širenje virusa zaustavi. Sada danas zaključno bolesnih, odnosno oboljelih u zdravstvenom sustavu, ako imate taj podatak? Vrlo rado ću vam dati taj podatak, hvala vam na pitanju. Dakle, u doktora medicine ima 57, stomatologa 10, kao što je to već nekoliko dana ista brojka, sestre i tehničari 53, magistri 6 i administracija 8. Evo, za kraj bi ja dao podatke o oboljelima u sustavu civilne zaštite. Znači, što se tiče Hrvatskog crvenog križa, 5 osoba je u samoizolaciji. Hrvatska vatrogasna zajednica ima 3 oboljele osobe, jednu u samoizolaciji. Hrvatska gorska služba spašavanja, 13 osoba u samoizolaciji, 13 ih je izašlo iz samoizolacije. Što se tiče policije, 9 je oboljelih osoba u samoizolaciji, 93, a izašlo iz samoizolacije 91. A što se tiče sustava Ministarstva obrane i Hrvatske vojske, imamo pozitivnih 8 vojnika, od toga 4 u Litvi i 4 u Republici Hrvatskoj. Također i jedan službenik Ministarstva obrane. Trenutno se u samoizolaciji nalazi 100 pripadnika. Svi pozitivni su dobrog zdravstvenog stanja s blažim simptomima, od čega je jedan na terapiji, te nitko nije hospitaliziran. Evo, hvala vam lijepa.